Gospođa Kolinda Grabar-Kitarović zaslužila je drugi mandat zato što je kao vrhovna zapovjednica Oružanih snaga Republike Hrvatske u suradnji s hrvatskom vladom omogućila vraćanje hrvatske vojske u Varaždin, Vukovar, Ploče, Sinj, Pulu, vratila je dostojanstvo hrvatskog vojnika, obnovila hrvatsku vojsku i pokazala iznimnu brigu za poboljšanje statusa i uvjeta života hrvatskog vojnika, čime je bitno doprinijela povećanju borbene spremnosti hrvatske vojske, a samim tim i sigurnosti hrvatskih građana. Hrvatska vojska danas je, zahvaljujući naporima vrhovne zapovjednice, opet respektabilna vojna sila, ali i prepoznata kao bitna sastavnica opće sigurnosti civilnog društva u izvanrednim situacijama. S druge strane, možemo reći da je današnji koncept razmještaja hrvatske vojske, ali i način opremanja i održavanja borbene i neborbene tehnike bitan ekonomski čimbenik u sredinama u kojima je vraćena hrvatska vojska. Zato pozivam hrvatske građane da 5. siječnja izađu na izbore i glasaju za snažnu, ponosnu i sigurnu hrvatsku državu na čelu sa predsjednicom i vrhovnom zapovjednicom Oružanih snaga Republike Hrvatske Kolindom Grabar-Kitarović. Kolinda Grabar-Kitarović, predsjednica, jer Hrvatska zna.